Povodom početka nove školske i vjeronaučne godine, u organizaciji Katehetskog ureda Splitsko-makarske nadbiskupije upriličeno je u Splitskoj katedrali Svetog Dujma svečano euharistijsko slavlje sa zazivom Duha Svetoga i podjelom kanonskih mandata. Svetu misu predvodio je Splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić uz koncelebraciju nekoliko svećenika predvođenih predstojnikom Katehetskog ureda don Josipom Perišem. Na misi je sudjelovalo oko 100 vjeroučitelja. Kao vjeroučitelj radim, ovo je već 9. godina u Makarskoj, u srednjoj strukovnoj školi. I eto, zadovoljan sam, ispunjen sam, izazovno je, ali evo, s Božju pomoć sve se može. Evo, ja sam vjeroučiteljica Ivana Radoš, evo, dolazim iz Trogira, tamo i živim, već 10 godina radim kao vjeroučiteljica. I evo, sada ću dobiti trajni mandat, znači evo, nakon nekoliko godina zamjena i svega toga. Evo, to mi je jedna potvrda ovog moga poziva kojega nekako već odavno sam imala i evo kroz studij. I evo sada me je i sami biskup i to poslanje crkve potvrdilo da je to zaista ono što ja osjećam, taj poziv što uistinu evo i živim i radim. Šta za vas znači biti vjeroučitelj? Sigurno da je to nekako jedan ideal prema kojem težiš u životu, a sigurno da nije samo nekakav posao, da je to jedan poziv gdje ti nekako sa jednom životnom praksom nekako evo spojiš i život i posao nekako u jedno. Biti vjeroučitelj kao prvo nije nikakvo zanimanje. Biti vjeroučitelj je zvanje i rekla bi poslanje. A kad sam upisivala fakultet teologije, onda mi jedna vjeroučiteljica s iskustvom rekla da nema uistinu ništa ljepše nego voljeti Boga i djecu. I čini mi se da biti vjeroučitelj je upravo spoj toga, ljubiti iznad svega Boga i ljubiti djecu. I eto, to dvojka se spoji, to je posao vjeroučitelja. U prigodnoj homiliji monsignor Barišić je naglasio kako je središte Božijeg plana i programa osoba Isusa Krista. Govoreći o važnosti školskog vjeronauka u poslanju crkve, nadbiskup je istaknuo kako vjeronauk svoju puninu ostvaruje te kako je vjeroučenik u središtu nastave. O poslanju i zadaći vjeroučitelja u suvremenoj školi i svijetu porazgovarali smo s predstojnikom katehetskog ureda kao i sa nekim od vjeroučitelja. Vjeroučiteljsko zvanje je specifično. Dakle, ono nije zanimanje. I ono što sam naglasio evo, i za vrijeme svete mise, to je baš poslanje. Vjeroučitelji u školi nisu samo zaposlenici, nego poslanici crkve. Dakle, oni s jedne strane zaslužuju ovaj mandat svojim radom, svojom diplomom, svojim stručnim usavršavanjem, ali nikada samo to. Uvijek ih crkva prepoznaje, jer crkva nije neka vanjska struktura i neka vanjska organizacija, nego se rađa snagom duha. Ona je snag, sakramen spasenja. Iz tog zajedništva rađa se poslanje crkve. Tako da nitko u crkvi nema pravo na poslanje. Uvijek te netko treba prepoznati. I zato smatram da je to jedna velika čast, jedan veliki izazov biti poslanik crkve, a u isto vrijeme zbog specifične okolnosti biti zaposlenik jedne civilne društvene institucije kao što je škola. I zato su vjeroučitelji na jedan specifičan način, evo, posebna zvanja pod dvostrukom nadležnošću bilo države, bilo crkve. Ali to što je crkva nad njima nadležna nije neka kontrola, nego upravo crkva im daje snagu da mogu evo snagom Duha Svetoga navješćivati evanđelj Isusa Krista danas djeci i mladima u našoj školi. Biti vjeroučitelj je jedan jako veliki izazov, znači u ovom suvremenom svijetu kako ih sve nešto odlači na svoju stranu, a opet s druge strane ih moramo sačuvati tu, na one njihove temelje od krštenja koje su dobili, vući ih njima, vući ih crkvi, znači privući ih tu u crkvu, svoju župnu zajednicu i evo jako je teško i izazovno naravno. Vremena se mijenjaju, sve teži, otežan je navještaj evanđelja zbog otežanih okolnosti u kojima živimo, zbog suvremene kulture, zbog pluralnosti društva, zbog sekularnog društva. Toliko toga nama kršćanima ne ide u prilog, ali možda je to i milosno vrijeme da se malo pročistimo, da se ne uljuljamo u nekoj svojoj tradicijskoj vjeri, nego da premišljamo svoje poslanje, da znamo tko smo i što smo, jer samo vjernici iz uvjerenja, one personalizirane vjere, mogu biti navjestitelji i svjedoci evanđelja. Tako da je danas u ovo vrijeme vjeroučiteljima puno, puno teže, pa i svećenicima navještati evanđelje nego u nekim prošlim vremenima kada su evo, svi prihvaćali vjeru više
više po nasljeđu, po folkloru, tradiciji, a ne po nekom svom vlastitom izboru ili opredjeljenju. Biti vjeroučitelj je svjedočenje koje ne traje samo onih par sati koje imamo u školi, nego je to svjedočenje koje traje cijeli dan. A biti vjeroučitelj znači svojim uvjerenjima, stavovima, svojim ponašanjem, pa čak svojim izgledom svjedočiti Krista i njegovo evanđelje, jer učenici itekako sve to dobro osjete i primijete, osobito ako smo bilo u kojem smislu dvolični, licemjerni, oni to jako dobro osjete i danas u to digitalno tehničko doba kad se mi žalimo da su oni površni, da slabo uče, da imaju manja koncentracije, ali mislim da svjedočenje itekako prepoznaju danas. Ništa drugačije možda nego prije. Nazočnim vjeroučiteljima se na kraju misnog slavlja izaziva Duha Svetoga, a prije samog čina podjele kanonskih mandata obratio predstojnik katehetskog ureda do Josip Periš, zahvalivši ocu nadbiskupu na predvođenju euharistijskog slavlja i upućenoj pastirskoj riječi. 34 vjeroučitelja primilo je privremene ili trajne kanonske mandate na temelju kojih izvode nastavu katoličkog vjeronauka u školama. Osim u školama, velika je odgojna i evangelizacijska važnost vjeroučiteljskog poslanja i u okviru župnih zajednica, gdje je posebno važna suradnja sa župnicima. Pozivam i ovom prilikom vjeroučitelje, i to im stalno naglašavam, ponudite se svojim župnicima sa svojim idejama, trudite se u župi, ne možda kopirati ono što radite u školi, ponudite neke nove vrijednosti pastoralne koje su potrebne kako bi doista ta suradnja između škole i župe kao dva važna odgojna subjekta bila još bolja i kvalitetnija, a uvijek opet na dobro naše djece, mladih i svih vjernih. U duhu crkvenog zajedništva i darovanog poslanja, ugledajući se na učitelja gospodina našega Isusa Krista, svim prosvjetnim djelatnicima želimo blagoslovljenu i uspješnu novu školsku i vjeronaučnu godinu.